Evo, nastavljamo tamo gdje jučer nismo stali. Objava 6.3.8.9. Ispunjenje obećanja. Nekoliko rečenica da se podsjetimo i da uhvatimo zalet, pa onda nastavljamo. Kaže nama svima naš nebeski Otac i ne šali se dok govori, misli ozbiljno. Kaže, sva moja obećanja su malo cijenjena od ljudi. Ja sam ovdje zapisao, to su neke statistike. Ja se ne bi možda skroz naslonio na te statistike, ali u Novom Zavjetu cijeni se da ima 750 obećanja, od kojih je 250 zasebnih, iz čega bi se moglo zaključiti u potvrdu objave 6.3.8.9 da je nama naš nebeski Otac mnogo toga obećao. Mnogo. E sad, nama u stvari treba nekoliko stvari, ali vi morate znat da vam ih On želi dat, da vam pripadaju zbog njegove ljubavi, da imate pravo na njih u Kristu Isusu. I onda trebate učiniti njegovu riječ smjernicom vašeg života. To znači živjeti po riječi, da nas njegova riječ upravlja u razmišljanju, htjenju i djelovanju. I onda živjet blagoslovljen život koji proslavlja Oca. Jedino blagoslovljen život proslavlja Oca. Kad umre netko u tineđerskoj dobi, niko ne kaže hvala, slava Isusu, baš se proslavi u njegovom životu. Kad je netko na prosjačkom štapu i kad nema za kruh i kad ga sve boli, kad je skrivljen ovako, ko što ja znam neke koji hodaju po cesti, skupljaju već što skupljaju i ovako hodaju, ne mogu se podignut, niko ne kaže slava ti Isuse, baš si se proslavio. Mislim, nemamo biblijsku potvrdu tome. U ono vrijeme, ja cijenim da je isto i danas, oni su slavili Boga kad bi se očitovao u našim životima, njihovim životima, kad bi činio znamenja i čudesa, kad bi iskazao svoju ljubav i milosrđe. Dakle, sva moja obećanja, a misli se na obećanja iz knjige, ne misli se u objavi 6.3.8.9, na neko obećanje iz objave 4.3.8.9. Misli se samo na obećanje iz knjige. Prije svega iz Novog Saveza, a iznad svega ono što nam je obećano kroz Isusova usta. I Otac nas uči na koji način pristupiti svakoj njegovoj riječi, jer njegova riječ se ne mijenja do vječnost, a pri tome se misli na stav onoga koji je obećao. Ono što je obećao ostaje zauvijek čista istina. O, volimo te Isuse, po objavi 2.3.5.1. To znači jednom izgovoreno zauvijek je tako, i kad god mi to primimo ili naučimo primiti, mi odmah možemo uživati blagoslove. Stoga smo mi jedini i ekskluzivni krivci za sve neblagoslovljene u našem životu. Apsolutni krivci. Svo težište krivnje za neuspjeh i poraz i jad i bijedu je na nama. Nakon pada, odvojeni od Boga, lišili smo sebe božanskog života, ali Otac nas ljubi, On nas non stop poziva nazad k sebi da uživamo božanski život, to je u njegovoj ljubavi. No, mi nemamo prava na to kao otpadnici, pa je On i to riješio u Kristu Isusu, gdje zakonito ponovo imamo pravo na svaki blagoslov, po Efežanima 1.3, i da uživamo božansku kvalitetu života na zemlji, po 2. Petrovo 1.3, i da kroz velika i dragocjena obećanja dijelimo božansku prirodu.
To znači da živimo zemaljski život kao bogovi malim slovom, apsolutno blagoslovljeni i namireni u svakom pogledu, bezbrižan život, bez straha, u potpunoj sigurnosti, u jasnom vodstvu, puni radosti, mira, svjetla, snage, blaženstva, darova, zdravog tijela u snazi neiscrpnoj, i onda u preobilju, ono bezobrazno bogati u svemu, njemu na slavu, i da imamo ne samo za svako dobro djelo, nego da pokrijemo svijet sa evanđeljem, da ga tapeciramo sa evanđeljem. To nikome ne pada na pamet. On se dovine toga da će nekome kupiti burek, i kad ga uspije kupiti jednom mjesečno, misli da je u kršćanskom blagoslovu. Ne, mi moramo tapicirati Dalmaciju sa evanđeljem na svjetlu čiste istine. To je njegov plan. Nikad čuli, jel tako? O, volimo te Isuse. Mislim, mi imamo bogatog oca. Ako je otac bogat, onda bi mi trebali uživati bogate blagoslove. I ne samo to, ne samo da se on drzne nama sve to na zemlji obećati i osigurati, nego još hoće da u vječnosti živimo u najvišem blaženstvu, u njegovoj kući, u divotama bez opisa i bez mjere. E, to je naš otac koji nas beskrajno ljubi. Dakle, sva moja obećanja su malo cijenjena od ljudi, ne shvaćaju ozbiljno, kako znamo. Pa nisu život uredili da idu iz blagoslova u blagoslov. Znate, svojim snagama, svojom pameću uživaju neke stvari i misle da je to Božji blagoslov. Ne, to je tvoja snaga i tvoja pamet. Ti uživaš Božje blagoslove kad se vidi na svim razinama da primaš po vjeri kao milost njemu na slavu i da živiš kao svjedočanstvo. Jer ako imaš pun frižider, jer imaš apartmane, to ne znači da si u blagoslovu. To znači da si bio malo mudriji od drugih i da si mudrije ulagao, to ne znači da si u blagoslovu. Mislim, ovom blagoslovu kojem govori, kad ti meni prisvajaš i to i druge blagoslove, onda ja znam da je to blagoslov. Ako je ništa drugo nego tvoja snaga i tvoja pamet, a to znaš i ti. Jer ti riječ Božja nije smjernica u životu i ne stremiš za onime što ti je on obećao kao način ili stil života. E, onda si u blagoslovu. Nikad čuo za to, jel tako? Tako je sasvim izvjesno. Sva moja obećanja su malo cijenjena od ljudi, budući da je njihova vjera u njih slaba. To znači, ne shvaćaju me ozbiljno. Piše, ali oni to ne uzimaju ozbiljno. Niko se ne odnosi prema tome ispravno, nemamo primjere u svijetu, sam to ne iskušavam i onda zanemarujem što piše, nije mi stvarno. O tome govori. No, to je greška na našoj strani. Dakle, budući je njihova vjera u njih slaba, ukoliko im ona i u potpunosti ne nedostaje. To je razlog, ova prva rečenica, zbog čega nam se otac objavljuje, da bi promijenio naše nezadovoljavajuće stanje, jer skoro nitko ne uživa blagoslove. Skoro nitko. To je uglavnom jadan, prirodan život. Jedan prosjek koji se ni ne može nazvati pravim kršćanstvom. I uglavnom se tu radi o ljudskim snagama. Sve su to ljudske snage, što i svatko drugi može, što se i vidi po stanju u svijetu. Ali ovo ne može svatko. Za ovo treba pravi vjernik. Za ovo treba zajedništvo s ocem. Dakle, svaki blagoslov. Život bez brige. Evo, sad vidiš kad je stisnulo, kad ti novac ne može pomoći, sad vidiš jesi u blagoslovu. Kad si u ovim okolnostima bez brige, onda si u blagoslovu. Mislim, doista. Kad su oko tebe ljudi bolesni, može preći na tebe, a ti nisi u strahu, onda si u blagoslovu. Kad si u Božjoj zaštiti, onda si u blagoslovu, a ne ako si u samoizolaciji. To nije blagoslov. To te može spasiti ako nemaš vjera, to nije blagoslov. Blagoslovljen si kad si usred svih ljudi koji pucaju od temperature i virusi im skaču na glave, hvataju zale da skoče na tebe i odbiju se od tebe. Onda si u blagoslovu. Je li hvatate razlog? Kad
kad si jako mudar, ono, kad jednostavno ti ne mogu postaviti pitanja da ne znaš odgovor, onda si blagoslov. To se na faksu ne može naučiti. Kad te ljudi ne mogu nasekirati koliko god da su zli, jer razumiješ njihovo zlo i da je njima najgore, onda si blagoslovljen. Onda je ljubav Božja u tebi rasplamsana. I tako dalje, i tako dalje. O, volimo te Isuse. Dobro, evo ide rečenica na koju se danas nadovezujemo. No ja stojim u svoju riječ i vi zato možete u punoj vjeri ili povjerenju, današnje predavanje se naziva nedostatak povjerenja. Dakle, jer ja stojim uz moju riječ, to je jako važna izjava, dioptrija, osnova, pazi, vi zato možete, zašto mi možemo u punom povjerenju ili punoj vjeri iščekivati ispunjenje moga obećanja? Zato što on stoji u svoju riječ. Što kad ti ne čekaš u punom povjerenju, bez obzira na odgodu, da on ispuni svoje obećanje? To znači da ti ne znaš, ne vjeruješ, nisi spoznao da on stoji u svoju riječ. I taj nedostatak povjerenja je razlog za naš neuspjeh u kršćanstvu. I on ima svoje ime i prezime. Taj nedostatak povjerenja je nešto opipljivo u nama, kao neki organ, kao slezena. Mi moramo točno razumjeti o čemu se radi i otkloniti nedostatak povjerenja, jer to stoji između nas i blagoslovljenog života. Samo to. I postoji zakonitost zašto on nama ne može dati blagoslov preko naše vjere i povjerenja, a krije se u našoj paloj prirodi. Jer nakon pada mi smo u otporu prema Bogu, zbog naše neljubavi koja nas je dovela do pada. Posljedica naše, ovo mi je jako važno, ovo je suština današnjeg predavanja. Posljedica naše neljubavi je naša nevjera. O čemu danas? Posljedica našeg pada i neljubavi i nevjere je naše neznanje ili nesvjesnost o njegovoj volji. I sve to zbog pada u nama čini otpor, a po zakonu vječnog reda po objavi 7.4.1.7, ovo je zakon. Ovo je razlog zašto iako želiš ne primaš, iako ti treba ostaješ bez. I onda kriviš njega. Zašto mi je dijete umrlo? Zašto sam i dalje u minusu? Zašto nisam dobro? Sve on kriva, a uvijek smo se mi krivi. I ovo je razlog. Za razlog ima razlog. Za nedostatak povjerenja u Božju riječ, time Boga koji je izgovorio i Božju ljubav, ima razlog. I mi moramo znati koji je razlog i aktivno raditi na tome da ga otklonimo. I danas to počinjemo raditi još agresivnije. Mi moramo točno znati gdje je taj organ u nama kojeg moramo izvaditi. On je opipljiv. To je kao da imaš gušterač. To je u tebi i radi. I dok radi stvara nedostatak povjerenja, ti si jednostavno van blagoslova. Sam si kriv. Iako on želi tebi dati svaki blagoslov jer te ljubi, iako sad opet ima pravo zbog žrtve na križu, ipak ne može, jer taj organ u tebi zbog pada, to zlo neljubavi i otpor prema Bogu što se očituje kao nevjera i neznanje, non stop radi i luči jedan hormon koji te ubija. Pa kaže u objavi 7.4.1.7, međutim, odlomak, krasan odlomak, to je iz poglavlja u knjižici broj 64 koji govori o sumnji. Sumnja ne dozvoljava uslišenje molitve. Kaže, međutim, vi meni morate vjerovati. To je jako moćno. Ja moram na ovom inzistirat, budući me svaka sumnja spriječava od moje aktivnosti ljubavi u vama. Dakle, njegovo djelovanje ljubavi prema nama je blagoslov u nama i oko nas.
I djelovanje njegove ljubavi je spriječeno zbog lučenja hormona iz organa kojeg mi imamo nakon pada, a zove se neljubav. I hormoni nevjere i nesvijesti se non stop luče i truju nas. Znate, ko kad čovjeku ne radi štitnjača, pa sav otekne i onda je loše volje, pada u depresiju i sav je nešto zbog toga što mu ne radi štitnjača. E tako to zamislite, tako u vama, nama non stop radi jedan organ i luči zao hormon koji je razlog za tvoju nevjeru, nepovjerenje u Boga i njegovu riječ, i zakonito se Božja ljubav ne može probiti da te blagoslovi iako želi, i nakon križa ima ponovo pravo na to. I vi morate znati protiv koga ili čega se borite da bi se izborile, jer to je nešto živo i opipljivo. Ja sam dobio sliku za ovo predavanje, za ovaj seminar, pa ću vam je dati, lako ćete razumjeti, ićete s njom doma, preblagoslovit će vas, ali evo idemo kako me vodi. Dakle, pazi, ja moram inzistirati na ovome, dakle da mu moramo vjerovati, misli se njegove riječi, obećanju iz Novog Zavjeta. Kroz što mi pali, možemo ponovo dobiti pristup u riznicu Božjih blagoslova. Ne možemo mimo toga, jer moramo znati što nam želi dati i onda žudjeti. I moramo znati kako prisvoji da nas ne prisili. Iako želi jer nas beskrajno ljubi, iako ponovo ima pravo zbog žrtve na križu, ne može zbog tog organa i tih zlih hormona. Nakon pada je u nama i izrastao jedan loš organ i on luči zle hormone. Ja hoću da vi to razumijete, ovo je jako važno. Dakle, ovo je razlog za neuspjeh. Dakle, ja moram na ovome inzistirati budući me svaka sumnja spriječava od moje aktivnosti ljubavi u vama. Vi to možete razumjeti, moje aktivnosti ljubavi prema vama na blagoslov. Zamisli tu situaciju, želite preblagosloviti i ima pravo zbog žrtve na križu, ali ne može zbog tog organa i hormona koje luči, jer to u tebi stvara otpor kojeg on zakonito mora poštovati. I dok ti otpor ne otkloniš, on ne može zakonito djelovati u tvom životu na blagoslov. I sva krivnja je na tebi i sva odgovornost je na tebi za sav neuspjeh i neblagoslovljen zemaljski život. Ništa na njemu. On je sve napravio i ništa više ne može napraviti. On je apsolutno sve napravio. I ljubi nas, i otklonio je grijeh, i objavio je, i ukazao kako prisvojiti, i pruža nam ruke otežale od darova. I on više ne može jer bi sve preko bila prisila. Zašto sam i dalje jadan vlastitom krivnjom? Zašto sam i dalje poražen vlastitom krivnjom? Zašto sam i dalje siromašan vlastitom krivnjom? Zašto sam i dalje bolestan vlastitom krivnjom? Zašto sam i dalje utamni vlastitom krivnjom? Sve je na nama nakon križa i kad je riječ evanđelja izgovorena. Bolje vam je ovo razumjeti. Dakle, ja moram na ovome inzistirati budući me svaka sumnja spriječava od moje aktivnosti ljubavi u vama. I ako se uzme, ovo nitko ne zna objasniti, ovo je čista istina, mi ovo znamo. I blago vama što vam ja to mogu predočiti, jer samo slovo vama ne govori ništa. Vi morate vidjeti o čemu se radi, a zato slovo nije dovoljno, potreban je dar. Vi ga morate vidjeti, kad ga vidite onda vam je slovo živo i onda ga uhvatite. Vi morate raditi na ovome u vama, jer to je razlog zašto Bog i Otac ne može djelovati u vašem životu na blagoslov. Svaki blagoslov Efežanima 1.3 nam već pripada. Ne moraš ga moliti za njega. I onda kao nisi primio, pa onda kao on ti nije htio dati, nije još tvoje vrijeme. O prijatelju moje, uvijek je vrijeme nakon križa.
Uvijek je vrijeme nakon križa. Nemaš ti što čekat. Već je dovršeno. Tetelestaj. Ivan 19.30. Isusove riječi s križa. To znači gotovo, dovršeno, završeno, potpuno kompletirano. Nema se što za nadoda. To vam znači tetelestaj. To znači puno više od dovršeno je. To znači cakum pakum. Nema se više što dodat. Nikad se više neće ti ima što nadoda. Sve je riješeno. Sve je vaše, 1 Korinčanima 3 stihovi 21, 22. Možete sad već početi amenovati, ovo vam je ovako. Da vas ovi nevjernici tamo na YouTube da vas čuju, da zna da ima živih u dvorane. Jel ima živih u dvorane? Amen! O, volimo te Isuse. Dakle, ako se uzme u obzir da je jedan vječni zakon da se ljubav ne smije susreti s otporom. Mi smo u otporu prema Bogu nakon pada. I mi moramo razumjeti kako taj otpor djeluje prema Bogu. Djeluje kao nevjera u njegovu riječ. Jer ne ljubav na njegovoj strani, ne ljubav na našoj strani je nepoznavanje njega kao ljubavi na drugoj strani. Otud je nevjera da će on ispuniti svoju riječ. I ta nevjera je otpor zbog neljubavi na našoj strani, zbog čega se riječ ne može ostvariti u našem životu. I zato mi njemu ne vjerujemo na riječ. I taj nedostatak povjerenja u Boga da će ispuniti svoju riječ je neljubav na našoj strani zbog pada. I zbog te neljubavi mi smo u otporu i njegova snaga se dokida i zakonito je ne može poništiti jer mora poštovati našu slobodnu volju. Mi je moramo otkloniti. Stoga smo jedini krivci zašto nam molitve nisu uslišene, a mi preblagoslovljeni u svakom pogledu, duševno, fizički, materijalno, u vremenu i vječnosti mi. Mi smo si krivci, smo si mi. O, volimo te Isuse. Pazi, ja moram inzistirati na ovome. Dakle, to moram otkloniti. To što stvara nedostatak povjerenja. To je jedini razlog zašto nas on ne može blagosloviti. Iako želi, ima pravo nakon križa. I to on ne može otkloniti namjesto nas, može nam pomoći. I otklanjanje toga nam je tema na seminaru. I ja moram na ovome inzistirati budući da me svaka sumnja spriječava od moje aktivnosti ljubavi u vama, ili možete slobodno čitati prema vama, ili da vas blagoslovim. Ako se uzme da je jedan vječni zakon da se ljubav ne smije susreti s otporom. Nevjera je otpor. Nepovjerenje u Boga je zbog neljubavi u nama, zbog odvojenosti od njega u ljubavi, zbog naše neljubavi. Zato mu ne vjerujemo na riječ, a ide slika sad. Ali da nedostatak povjerenja sačinjava otpor koji spriječava snagu moje ljubavi da postane uistinu učinkovita. Nedostatak povjerenja u Boga, Božju ljubav, otud njegovu riječ, otud njegovu vjernost, je razlog zašto je njegova ljubav bespomoćna, jer ne smije prisiliti našu nevjeru. Ne smije dokinut na silu naš otpor. I onda kaže na kraju objave, vežemo se na ovo, no ja stojim u svoju riječ, objava 6.3.8.9, pa ide slika, i vi zato, no ja stojim u svoju riječ. To je onaj prvi dio naziva seminara, Božje obećanje. No ja stojim u svoju riječ. Cijela dioptrija, što je jedna od najvažnijih stvari koje sam ja napravio u misiji, ovo je od početka misije. Ovo je, to su uvijek ljudi čuli od mene. Jedna od najvažnijih stvari koje sam ja napravio, a mi imamo od početka misije, je dioptrija. Baš zbog ovog. I mi bi tu dioptriju trebali svaki dan čitati, što ja i činim, ja i sebi citiram svaki dan, ujutru. Mi bi je trebali čitati svaki dan, mi bi trebali gledati ovako riječ Božju, njega, svoj život i urediti život sukladno tome. Pazi, no ja stojim u svoju riječ. Ali ti to ne znaš ovdje.
i otud nedostatak povjerenja i ti činiš da su molitve nemoguće za uslišiti. I vi zato, no ja stojim u svoju riječ i vi zato. No ja stojim u svoju riječ i vi zato. Zašto? Jer ja stojim u svoju riječ. Koju? Obećanja. Kojeg obećanja? Sve je vaše. Što god me zatražiš, a da je za tebe dobro, duševno, prirodno, tjelesno, materijalno ili za vječnost, moj odgovor je da. Objava volimo te Isuse, jučer smo je čitali, 2.3.5.1 kaže, jer kad god čovjek moli za duhovna dobra, nikad mu molitva nije pogrešna. I također Matej 7, stihovi 7 do 11 i Luka 11, stihovi 9 do 13, gdje kaže, ni jedna dobra stvar mu neće nedostajati, Otac će mu je dati materijalno i duhovno, sve. Stoga je jedini razlog da mi ne uživamo blagoslove svake vrste preko svake mjere njemu na slavo, naša nevjera u njegovu riječ i nedostatak povjerenja u Boga. Ali pazi kako on sad prelazi na nešto, pa nam je to tema, to je baš jako zanimljivo. No ja stojim u svoju riječ i vi zato. No ja stojim u svoju riječ i vi zato. Zašto mi? Jer on stoji u svoju riječ. Možete u punoj vjeri ili povjerenju iščekivati ispunjenje mojih obećanja. To bi bila ona, tako je Abraham vjerovao. Nakon što smo se pomolili i prisvojili, bilo kad smo u nevolji pa nam treba, bilo kad smo blagoslovljeni pa prisvojimo više da budemo blagoslov za druge, kad kažemo amen, to je trenutak kad mi ne smijemo imati taj zao hormon u sebi. Njega ne smije biti. Mi ne smijemo ni jednom posumnjati da neće biti. I postoji zakonit proces do tog stanja nesumnjanja koje je nužno da bi prisvojili blagost. No ja stojim u svoju riječ i vi zato možete u punoj vjeri ili povjerenju iščekivati ispunjenje mojih obećanja. Zadnja rečenica ili zadnji odlomak u rečenici iz objave kaže ovako, a moja ljubav vam jamči istinu moje riječi. Jer u stvari kad mi Bogu ne vjerujemo na riječ, ili ne vjerujemo onome što je obećao, mi u stvari ne vjerujemo u Boga koji je ljubav i kažemo mu da laže. Ja sam zato držao propovjed na grupi Ruke koje gore. Pod tim nazivom imamo tu propovjed na stranici Sozo YouTube. Onaj koji ne vjeruje u svjedočanstvo koje je Bog dao svom sinu po 1. Ivanovoj 5.10 čini Boga lašcem. E sad slika, dakle sad se vežemo na zadnju rečenicu, prelazimo na današnje predavanje, zadnju rečenicu, odlomak, zadnji odlomak zadnje rečenice u objavi 6.3.8.9. A moja ljubav vam jamči, to znači i za moje riječi je moja ljubav. I ta moja ljubav, riječi obećanja ili svega što sam vam obećao, a to je sve što vam treba, moja ljubav stoji iza tog obećanja i jamči, daje vam jamstvo, sigurnost, uvjerenje da će se dogoditi kako sam vam obećao. I sad evo tebe. E sad moraš uhvatiti taj organ i izvadit ga. I taj zao hormon će se prestat lučit. Taj organ je neljubav, otpor prema Bogu, a zao hormon je nevjera i nepovjerenje. To ti truje krv. I dok god je to u tebi, ništa od obećanja, i ti si jedini kao ja krivac zašto ne živiš preblagoslovljen život. Jer ti je Bog i Otac to osigurao u Kristu i u svoj beskrajnoj ljubavi ti želi da uživaš svaki blagoslov. Stoga on ništa nije kriv ako molitve nisu uslišene, samo ti. A ti čitaj ja, a to važi za sve nas.
I evo slika, dakle u bračnom odnosu ili prijateljskom odnosu, a najbolje bračnome, možemo prijateljskom kod poslova ili u bračnome u vezi, imamo dva također vjerska izraza. Jedan je vjernost, a drugi je povjerenje u partnera. Povjerenje u partnera na našoj strani je jednako vjernosti na drugoj strani. I kad partnerica recimo izađe van sa prijateljicama, ako je na toj razini da izlazi van s prijateljicama na večer, što ja ne bi preporučao, ali možda je na toj razini, a partner ostane doma, kad on nju ljubi i ona njega ljubi i ljubav je među njima, njemu ne padne na pamet da će ona njega prevarit. Nit njoj padne na pamet da će ga prevarit, bez obzira na kušnje i zavođenja eventualnih mužjaka, zato što je ljubav među njima. I to je dio ljubavi ili zakonitost ljubavi. Ljubav je vjerna. I to što partneru s jedne i s druge, ovo je slika koju sam dobio da vas spasim, da vam je sve jasno u ovoj situaciji. I to što partneru nikad nijedna misao neće pas na pamet da će ga ovaj drugi prevariti, to je zato što se ljube. Jer je ljubav razlog za vjernost i s druge strane za povjerenje u partnera. Ista stvar je u našem ljubavnom bračnom odnosu s Kristom. Jer sve između bračnih drugova ima podudarnost između crkve i Krista. Po jasnim Pavlovim, ja sam odrastao na tome, ali evo i Pavle to shvatio. Po Efežanima, hvala tebi se, 5 stihovi 31 i 32. I zato će muškarac ostaviti oca i majku, prionuti u svoju ženu, njih dvoje će biti jedno tijelo. I kaže Pavle, tajna je to velika, ja govorim o Kristu i crkvi. I kad ja dođem do toga da govorim o Kristu i crkvi, ja ću se sad jednostavno dignut, hvala tebi Isuse, da ne odletim i hvala, u stvari se ne mogu dizati, ali nema veze, ja ću samo napraviti krug ovog stola, jer ja sam sad jednostavno uzbuđen. Jeste uhvatili ovu sliku? E, točno tu, točnu sliku, tu se rješava problem između duše tvoje zaručnice i Krista zaručnika. Ti ne vjeruješ svom zaručniku, misli da će te prevariti. Volim vam te, Isus. Ne vjeruješ mu na riječ. Nemaš povjerenja u njegovu čistu ljubav. To je razlog zašto nisi dobro i nisi blagoslovljen. Potpuna podudarnost. I budući da mi nemamo povjerenja u Boga koji nam je obećao, u međuvremenu dok nam se ljubav kuša i vjera, mi sumnjamo i spriječavamo njegovu ljubav zakonito da nas blagoslovi po obećanju. I mi smo jedini krivci i sva odgovornost je na nama ako nastavljamo živjeti, a većina nastavlja i umrijeće tako, neblagoslovljen život. To nešto svojim snagama što iskopaju u vrtu, oni misle da su blagoslovljen si kad imaš u vrtu, ali nisi koristio pesticide i nisi koristio umjetno gnjojivo i 10 puta je više rodilo nego susjedu koji je koristio umjetno gnjojivo i pesticide, jer si blagoslivljao njivo. Onda si blagoslovljen. Nikad čuo za to. Ti si blagoslovljen ako susjedu skupa s pesticidima sve ružne bube slete i požderom u sav usjev, a nijedna se tebi ne približi jer si prokleo te bube, volimo te Isuse, i zabranio da dođu na njivu. Onda si blagoslovljen. O, volimo te Isuse. Vi ne znate što znači biti blagoslovljen. Jer tu i tamo ko oni čarobnjaci u Egiptu nešto uspijete napraviti svojim snagama poput Mojsija, ali nešto samo, znaš, ono sića neka i više ne.
sad ćemo se pomoliti pa ću se vratiti na ovu sliku, jer ja sam oduševljen s ovom slikom o vjernosti i Božjem povjerenju i povjerenju u Boga. Evo Isuse, tebi na slavu i hvalu i čast, neka svaka riječ Isuse koju ja govorim bude riječ Božja po 1. Petrovoj 4.11 puna duha i života od tebe, da blagoslivlja sve koji slušaju, da otklanja ovo stanje tame i neznanja zbog neljubavi, da otklanja ovo stanje nevjere zbog neljubavi, da otkloni sam korijen zla što je neljubav na našoj strani. Isuse, tebi na slavu, hvalu i čast. Anđeli nebeski, siđite u ime Isusa Krista. Po Hebrejima 1.14, evo surađujte sa mnom u molitvi i predavanju riječi, da učinci budu silni što ih hoće, kod svih koji su voljni prime ovu riječ u srce kao riječ Božju, ne riječ ljudsku, jer tek tad će ta riječ djelovati u njima, jer vjeruju po 1. Solunjanima 2.13, a slama moć svakom zlom i nečistom duhu sumnje i nevjere i straha i religioznosti. I u ime Isusova vam zapovjedam, idite i ne vraćajte se više. Tako da ovo sjeme života, riječ Božja po Luki 8.11, padne na plodno tlo duša u potpunom razumijevanju po Mateju 13.23 i donese veličanstven rod istinske vjere koja prisvaja blagoslove Oče tebi na slavu u Isusu Kristu i po njegovom presvetom imenu. Amen. O, volimo te Isuse, evo knjižica broj 64, što je jedna od najboljih knjižica. Ovo je prvo izdanje, ja koristim prvo izdanje jer je živo meni, svoj ispisano i puno zabilješki. Imamo novo izdanje, opsežnije. No, evo ove objave su u ovoj knjižici. Imamo poglavlje koje govori o povjerenju Oca i onda obećanje molite i prim. Točno tako se naziva. Dakle, to nam je tema. Povjerenje Oca. Božje je obećanje, naziv ovog seminara, obećanje velikim slovom, i u stvari povjerenje. A onda koje je obećanje, svejedno je, ali molite i primit ćete, što je veličanstveno obećanje, je sasvim dovoljno jer sve obuhvaća. No, u ključnom trenutku, kad u potrebi našoj ili u žudnji da drugima pomognemo, mi zamolimo Oca prema obećanju i amenujemo, onda na scenu stupa naša vjera. I ako mi nemamo te vjere, nego sumnjamo u Božju ljubav i Božju vjernost i Božju riječ, mi sami zakonito spriječavamo djelovanje te ljubavi prema nama i riječ ostaje neučinkovita zbog otpora na našoj strane. I svrha ovog seminara je spoznat odakle taj otpor, što nas koči, i to otkloniti. Pa evo, objava 4.1.5.0 je prekrasna, ima naziv također znakovit, nedostatak povjerenja. Pa onda tri točkice, molite i primit ćete. O, volimo te Isus. Nedostatak povjerenja, dakle na našoj strani, je razlog zašto naše molitve nisu uslišene. Zašto ne uživamo blagoslove koje nam On milostivo daje u Kristu Isusu. I želi da ih uživamo u svojoj ljubavi. I stoga nema potrebe u molitvi i u životu i išta njemu prebacivat, jer je sva krivnja na nama. Mi ne moramo njega moliti, daj mi iscijeli me, već te iscijelio. Njegovim ranama ti si bio iscijelen, samo ti ne vjeruješ. On ti je rekao, iscijelio sam te, ovako se prisvaja. Ti uopće ne mariš za njegovu riječ, nego kukaš, zapomažeš ko neki poganin i nevjernik, jad me onako cviliš i radiš o sebe žrtvu u svojoj oholosti i uopće ne mariš na to što ti je On rekao, i onda se čudiš što je ostaješ na iscijelje. Njegovim ranama mi smo bili iscijeljeni. Ili ko da stojiš pod križem, spasi me i tako, ko neki, hvala tebi Isuse, idiot, da prostiš,
njega moliš da te spasi, on te već spasi. Zašto ne primiš spasenje? Zašto se ne pokaješ, odustaneš od svog života? Zašto ga ne pustiš u život kao gospodara? Nego u tom stanju nesvijesti i otpora i zla, ti bi da te on spasi, a da ti ostaneš isti kakav se bio bez da se obratiš i takav bi bio u životu, uživa blagoslova, ne bi niš napravio. I onda bi još za svoj neuspjeh i zao način života i sramotu krivio njega. On je sve napravio. Jeste uhvatili bit ovoga? O, volimo te Isuse. Mislim, trebate ljudima reći u facu. To oni ne vole čuti, znate. Di je tu ljubav, kak si ti grub, onako, znate. Ono. Jer boli ga. Nije u stvari bitno što sam ja grub i ovo je najveća ljubav, to je sve u redu. Nego boli njih u oholosti. Znate, a bolit će ih još više ako ostanu takvi. I dobro da im neko ima to za reći, to je ljekovito, tako Isus govori. U facu direktno volimo te Isuse. Nedostatak povjerenja. I onda obećanje molite i primit ćete. To nam je sasvim dovoljno. Samo jedna rečenica. Molite i primit ćete. Dovoljno. Za preblagoslovljen život. Molim te, Oče, po obećanju svome. Daj mi dar vjere, osnaži mi vjeru. Amen, ja imam. I onda se ponašaš ko da imaš, dok se ne očituje, ne sumnjaš i postaneš silan u vjeri. Molim te, Oče, po obećanju svome, daj mi Božje mudrosti, otvori mi svoju riječ da razumijem Božje tajne. Otvori mi riječ, daj mi pravo razumijevanje. Po obećanju svome, po Jakovljevo 1, stihovi 5-8, ja primam, imam Božju mudrost, amen, ne sumnjam dok se ne očituje. I tako dalje. Izli duha svoga svetog Božeg na mene, pomazanje. Ispuni me duhom na još većoj razini. Krsti me u duhu svetome na još većoj razini po obećanju svome. Hvala ti, ja imam, ja jesam u ime Isusa Krista i ne sumnjaš do očitovanja. I živiš preblagoslovljen, radostan, miran, sretan, nadmoćan, volimo te. To je sve što ti treba. Samo molite i primit ćete. Ba, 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 gotovo. Imam i ne sumnjam. Bam, bam, bam. Pa to ne znači, to znači da ne moram čitati Joba. Ne moraš, mislim, iz tog razloga. Evo, ovo je jako zanimljivo kako Otac ulazi u naš život. Već smo ovo spominjali, jako je zanimljivo. Ovo je čuvena objava 4.1.5.0. Dakle, Otac nas gleda, uvijek nas gleda i susreće nas u našem problemu. I on nam je naklonjen i u stvari on zna da se mi trudimo, ali evo ja sam to sad govorio nekima koji su zahvaćeni od korone, ali di ti je to sve skupa sad kad imaš koronu? Zašto nisi mogao odbiti običnu temperaturu? I on pravi razliku između našeg uobičajenog truda i ovog o čemu ovdje govorimo i mi moramo napraviti razliku. Jer to nije isto. Djelomično se isprepliče i uvjetuje jedno drugo, ali nije isto. Pa kaže Otac i gleda u nas u ljubavi, njemu je stalo i cijeni to što se mi trudimo, ali kaže nije dovoljno, zginut ćete. I znaš da nije dovoljno, nemoćan si, onako pred najmanjim problemom, ne možeš se suprotstaviti. Evo, neki dan smo imali tu primjer, svjedočila jedna naša, danas je bila na mailu, kaže ja sam se borila protiv tog visokog tlaka, zuji meni ušima i boli me glava, boli me vrat i nisam dobro i ja se ne uspijevam oduprijeti, vidjela sam da sam puno lošija nego sam mislila. Jer ljudi misle da su dobro dok ih ne napadne. Oni su u prividu da su bolji vjernici, im se ništa ne događa. Ali uglavnom nije dovoljno. Pazi, Otac nam govori i on nam je naklonjen, njemu je stalo. I vidi da je naklonjen, on nam daje podršku. Ali ističe nešto što nama izmiče, što je razlog za naš neuspjeh. Pazi, vi do duše čujete moju riječ i time možete znati što je moja volja. Dakle, znamo koja je njegova volja, ali tako da vjerujemo u Krista Isusa, da ljubimo jedni druge, to bi bilo ukratko. 1 Ivanova 3.23, to znamo. Broj 1, broj 2, znači to znamo otprilike, da vjerujemo u Krista Isusa i vršimo zapovjedi, jel tako, Otkrovenje 14, 12, 12, 17, vjera Kristova i zapovjedi Božje, jel tako, to znamo, to je osnova.
Vjera u Krista, mislim to većina naroda ne zna, ali vjera u Krista, prava Krista i zapovjedi Božje, prave, ne ono kao romantično, nego uistino. Dobro, isto tako broj dva, voljeni ste služiti mi i truditi se oko širenja moje riječi. I ljudi se trude i printaju knjižice i daće knjižicu, daće vizitku i amen, amen. Volimo to, potrebno je. Ništa od ovoga ne omalovažavamo i ne govorimo da nije potrebno. Potrebno je. Dakle, voljni ste mi služiti kako? Širite istinu. Amen, nemojte stati. Dobro, dva. Također živite svjesno i trudite se doseći viša stanja duha. To znači duhovno se razviti. Ne biti samo na nižoj razini, prirodni bebe, nego na višoj duhovnoj razini, kršteni u duhu, u darovima duha, podignuti svoje duhovno stanje. I to se trudimo, dobro? Tri, četiri, trudite se isto i živjeti u ljubavi. To znači preobraziti se nazad u izvorno savršenstvo i poprimiti božansku prirodu ljubavi u našu neljubav i trudimo se živjeti u ljubavi, čini dobra djela, amen, aleluja i nastavite činiti. Četiri, dobro, pet, često se u mislima spajate sa mnom, je li to pet ili šest? Čujete moju riječ, jedan, dva, voljni ste služiti mi, dva, tri, četiri, i pet, i često se u mislima spajate sa mnom, to bi bila molitva. Znači, povlačite se u sobicu i osluškujete i povezujete se sa mnom i molite i volite me koliko znate i volim ja vas i točka i nastavite. Pazi, međutim, jeste ikad stali razmislili što znači riječ međutim? A? Među svim tim, nečega nedostaje. Nemoj, molim te, nastat kompenzirat to što nedostaje time što širiš istinu. Nemojmo iskrivljivati ono što je rekao. Pazi, međutim, je li znate što znači međutim? To se znači kaže međutim, ali znate što znači međutim? To znači između sveg tog. Među svime navedenim, međutim, jedno vam još nedostaje. Između svega toga nešto fali. To je recimo ko u braku, ajmo reći u braku. Evo, ja sam danas doznao prije predavanja da je jednom našem sinu žena rodila, to je kao po molitvi i mislim 5 godina da su se trudili, nisu mogli, dosta love potrošili i evo rodila je i sad oni su sretni u braku i vole se i financijski su dobro i sve štima, ali međutim nešto nedostaje, nisu mogli imati djece. Ali vi mislite da oni ne kuže da im to nedostaje? Imaju stan, ima sve štima. Ali međutim, nešto nedostaje. I sad nemoju svoje oholosti početi govori kako si super i trudiš se oko riječi, kako moliš, jer on ne govori o tome. To ljudi rade da bi pokrili taj nedostatak, da ne bi ispali tako loši. Nemoj tako pristupat, nebitno. Međutim, ima nešto zbog čega možda ne preživiš koronu. Međutim, ako to nedostaje međutim, nećeš se oduprijeti simptomima. Jeste razumjeli to? Pa morate razumjeti što govori. To međutim nam je tema. Međutim, jedno vam još nedostaje. Neograničeno povjerenje u moju pomoć u svakoj nevolji tijela i duše. Što to znači? Kad su svi oko tebe u panici i pod simptomima, ti ne tražiš pomoć od nikog drugog i ne činiš ništa ljudskim snagama jer imaš neograničeno povjerenje da on stoji za svoje riječi i da se nesreća neće približiti tvojem šatru. Dok ako imaš jednu misao u drugom pravcu, išta činiš ljudskim snagama, što ne kažem da ne bi trebao napraviti ako si na toj razini, ali ne govorimo o tome, onda nemaš povjerenje. To je zbog onog zlog organa i zlih hormona. To je u tebi zbog zlog organa i zlih hormona zbog pada.
taj nedostatak povjerenja da će te on potpuno zaštititi kako je obećao u 91. psalmu, da si u njegovoj sjeni u zaštiti svemogućega, jer je on tvoj gospodar i Bog i ne može se nikakva pošast približiti tvome šatoru, jer su njegovi anđeli oko tebe da te izbavljaju, to je što nedostaje. I tako na svim razinama, u svakom pogledu, tako pravi vjernik živi, samo oslonjen na njega, jer to njemu daje priliku da mu da dar kao milost. I to je život na koji smo pozvani. Nitko drugi nije u blagoslovu. Oni čine svojim snagama. To nije Božji blagoslov, to su ljudske snage. Božji blagoslov je čista milost. I primaš ga ne zbog svojih snaga i naprezanja, nego zbog vjere u njegovu ljubav i sva čast je njemu. Jeste uhvatili ovo? Međutim, dakle, svime dobrim relativno što vi mi činimo u svom kršćanskom hodu, međutim, jedno vam još nedostaje. E, to jedno što nam nedostaje nam je tema. Jer pazi, u tom trenutku kad te stisnu veliki simptomi, ti se nećeš oduprijeti time što si podijelio vizitku. Znate, kao evo ti vizitka za svjetlo čiste istine. Se razumije, to te neće spasiti. A ja nisam protiv toga da date vizitku, jer je ja dajem i zato smo je napravili. A to nije prava reakcija. Tad mu vjeruješ na riječ, bez sumnje, što se dokazuje da ničiju pomoć na nijedan način ni svoju ne upotrebljavaš. I to mu daje priliku da djeluje. I ostaješ stajat čvrsto u potpunom povjerenju u njegovu riječ i njegovu ljubav, dok se ne usliši kad ti on kuša vjeru. I ne smije se pojaviti ni jedna misao sumnje. To nije toliko teško kad znaš ko ti je obećao da je Božja ljubav iza svake riječi. Ja stojim u svoju riječ. I zato vi možete u punoj vjeri i povjerenju iščekivati ispunjenje mojih obećanja. Što kad ja u punoj vjeri i povjerenju ne iščekujem ispunjenje obećanja dok su simptomi svud oko mene ili mene napadaju? To znači da mu ne vjerujem na riječ, ne vjerujem savršenoj ljubavi da će ispuniti svoju riječ. Ta nevjera je zbog neljubavi u meni, zbog pada, i to je za organ koji je izrastao i on luči zle hormone nevjere i oni su razlog zašto su ljudi neblagoslovljeni i zašto u ovoj krizi imaju puno brige, puno straha i idu za ljudskom pomoći. To nema veze s vjerom. To je otpad od vjere. Zbog nevjere u ljudima, što je zao hormon, zbog pale prirode, zbog pada, zbog otpora u njima, zbog neljubavi, i jedini su ljudi, kao ovdje opisani, krivci zašto su neblagoslovljeni. Primit pomoć ljudskim sredstvima ne znači biti blagoslovljen. A zašto ja idem po ljudsku pomoć? Pa nemam neograničeno povjerenje u Božju pomoć. U svakoj nevolji tijela i duše. Međutim, dakle, među svim našim kršćanskim relativnim vrlinama, to je sve relativno, uglavnom jako nisko i prosječno, kao toliko koliko se ti trudiš u ljubavi, toliko koliko širiš istinu, toliko koliko stremiš višim stanjima duha, toliko koliko poznaješ njegovu volju iz riječi, toliko koliko si u molitvi, to je sve relativno ispod prosjeka. Ali nisi nigdje u opasnosti, a onda stiže opasnost. Ja sam sklon pomisliti da je ta opasnost da te probudi, da vidiš da nisi neki. I onda što ćeš napraviti pokazuje koliko je zlog hormona u tebi. Jer nepovjerenje u Božju vjernost kad si u vezi s njime u Kristu kao sa zadužnikom ili ženikom nešto govori o vašoj ljubavi. Nije vam neka ljubav.
Nije, mislim, nije neki brak. Međutim, jedno vam još nedostaje. Neograničeno povjerenje u moju pomoć u svakoj nevolji tijela i duše. Što znači neograničeno? Ničim ograničeno. Ne ograničavam ga sa sumnjom, sa nevjerom, sa strahom, sa statistikama, novinskim člancima, prijetnjama drugih ljudi. Ničim ograničeno. Mislim, kad bi ti stvarno vjerovao da će ti Bog pomoći, da će te zaštititi, da li bi tražio pomoć i posezao za pomoći nekog drugog? Mislim, budi iskren. Međutim, jedno vam još nedostaje. Neograničeno povjerenje u moju pomoć u svakoj nevolji tijela i duše. Međutim, baš to povjerenje tek i jest obilježje moje djece. Dakle, prava djeca, obilježje prave djece ili pravu djecu karakterizira baš to povjerenje. U što? U očevu ljubav. Jer kad je Bog nešto izgovorio, iza toga je Božja ljubav. I kad mu ne vjeruješ na riječ, to znači ne vjeruješ u ljubav. A nepovjerenje u ljubav je zbog nedostatka ljubave na našoj strani. Zbog pada. I to stvara otpor. I on zakonito ne može slomiti taj otpor i time nas ne može blagosloviti. I mi kukamo i zapomažemo, jadan ja i teško meni, zašto me nisi uslišio, zašto te nema, zašto me toliko ne voliš, zašto, a u stvari si se sam kriv. A on ne može preko svog reda. I, ali baš to povjerenje tek i jest obilježje moje djece koja dolaze ocu i pred njega iznose ili predaju mu svoje nevolje i potrebe. Ne moraš biti u nevolji, možeš samo imati pravu potrebu. Recimo, moja potreba da imam još više Božje mudrosti. Jer nikad dosta. I što imam više Božje mudrosti, zašto molim i primam po vjeri, onda je misija jača. Jeste uhvatili? I mogu bolje i brže otkloniti nevolju kod drugih ljudi. Isto tako, molit se za snažnu vjeru. To je moja potreba. Da imam još bolje i još silnije rezultate na blagoslov drugih. I da ja stojim još čvršće i sigurnije unatoč svim napadima protivnika. Međutim, baš to povjerenje tek i jest obilježe moje djece koja dolaze ocu i pred njega iznose ili predaju mu svoje nevolje i potrebe. Slušaj sad ovo, s vjerom u moju sigurnu pomoć. S vjerom u moju sigurnu pomoć. Dakle, cilj ovog seminara je da nakon molim te po obećanju, hvala ti što si mi dao po vjeri, ja nemam nikakvu sumnju da će on učiniti što je obećao u onom periodu dok se ne očituje, a hoće ako ja ne sumnjam u njegovu pomoć. A ja ne sumnjam u njegovu pomoć na isti način kako ne sumnjam u partnera da će me prevariti ako ga volim. Jer je to nespojivo s ljubavlju. To je nespojivo s ljubavlju. A mi smo u bračnoj vezi, Isus i ja, znate. Znači, nikakva sumnja, slušaj, ni najmanja sumnja ne smije se javiti u vama. I sad ovo zvuči strašno. Je li to uistinu strašno? Koga ti lažeš? Zar je uistinu nemoguće ni najmanje ne posumnjati u ljubav tvog zaručnika Krista? Je li to stvarno misliš ili opet lažeš sebe i druge? Ni najmanja sumnja, ni najmanja. Ja ni najmanje ne sumnjam da će moja partnerica mene prevariti jer me ljubi. Ja ni najmanje ne sumnjam da ću ja prevariti jer je ljubim.
Ni najmanja. Meni to ne padne na pamet. E, tako te ne tu ne smije pas na pamet. Dobro, kako riješi taj problem? Pa evo, hvala ti na pitanju. Znao sam da ćeš to pitat. Zamisli da sad završimo seminar. Ha? Evo, gotov seminar, imamo dijagnozu i idemo doma. Baš bi vas blagoslovilo, tako? Ha? Ni najmanja sumnja. Evo da vam skrenem pažnju još jednom. Radimo trenutno iz knjižice broj 64. To je jedna od najboljih knjižica i najpopularnijih. I nauči nas moli se zove broj 64. Imamo novo izdanje, drugo nadopunjeno, prerađeno, i preporučam vam ga. I mi sad radimo iz poglavlja povjerenje u Oca, tri točkice, molite i primit ćete, ali mi imamo i poglavlje o nesumnjivoj vjeri, o tome kako sumnja spriječava uslišenje naših molitava, i ja vam skrećem pažnju i na to poglavlje. Ja ovdje neću ulaziti u njega, dotakao sam ga u predavanju Tako je Abraham vjerovao, jer to je kao uvodna riječ za ovaj seminar i to su povezana predavanja. Dakle, sumnja spriječava uslišenje molitvi, čvrsta vjera postiže sve. Idemo polako. Mislim, vama je jasno da ćete se vi morati ovome posvetiti, da ovo ne ide na jedno predavanje. Ja vam to ne mogu dati na seminar. Vi ste obmanuti ako mislite riješiti problem na seminaru. To nikad ne možete napraviti. Seminar je da vas potakne da ovo doma počnete rješavati. A to je proces rješavanja. Ko što je ulazak u povjerenje s partnerom kroz ljubav, proces. Jeste razumjeli? Dobro, pazi. Ni najmanja sumnja ne smije se javiti u vama. To je moguće. Dakle, kad amenujemo nakon molim te po obećanju, hvala te primam, imam po vjeri, bez sumnje čekam radosno i sebe vidim u blagoslovu dok se ne očituje, odbijam svaku krivu misl, znam da je od đavla, i svaki simptom, jer se mora dogoditi jer je obećao, od trenutka kad sam amenovao dok se ne očituje, ja moram biti sretan. Nema nigdje razloga za sumnju. Ako vjerujemo, što jako malo ljudi vjeruje, što? U Božju ljubav, u Božju vjernost i u Božju silu, tako je Abraham vjerovao. Pazi, ni najmanja sumnja ne smije se javiti u vama. Jer to uistinu toliko teško? Ne, nije. Kad nije, evo rješenja, sad počinjemo k rješenju koračat. Pazi, kako? Morate se unijet u ljubav vašeg Oca i Stvoritelja i vašeg uzdržavatelja ili skrbnika, ljubav koju on ima prema svojim stvorenjima. Dakle, kako se otklanja ma i najmanja sumnja? Kroz ljubav. Ko ja nam otklanja našu neljubav, zbog koje sumnjamo. Sumnja je neljubav zbog pada i čini otpor, koji zakonito spriječava očevu ljubav da nas blagoslovi, iako želi i ima pravo, jer bi nas prisilio. I dok mi ne otklonimo svaku sumnju, mi smo krivci zašto smo neblagoslovljeni. Bolesni, potlačeni, siromašni, jadni, sramota za Krista. Niko živ ne kaže kad te vidi: slava Isusu, ja ovo želim. Mislim, kad je to netko rekao za tebe? Za mene kažu često. Jer sam ja nadprosječan vjernik, daleko još od Krista, ali to je ono često ja čujem. Ja to često čujem za svoj način života, jer je život u pobjedi. Često da znate. A bit ću još bolji, samo me gledajte. Kad su rekli za tebe: slava Isus, ovaj je baš blagosloven, ja to želim. Ali takav život bi trebali voditi. Tako neka vaše svjetlo svijetli, da ljudi vide vaša djela i zbog vaših djela slave vašeg Oca koji je na nebesima. Tako piše. Matej 5, 14 do 16, naglasak na 16, ali važi i 15 i 14.
I mi donosimo molitveni rod i tako proslavljamo Oca po Ivanu 15, stihovi 7, 8 i 16. Ajmo, idemo polako. Nadam se da vam ne smeta što seciram objav. Jer ovo ljudi čitaju, ne vide ništa što piše, idu dalje i onda nastavljaju po starom neblagoslovljeni i ti su dane, što se mene tiče, dokončali. Mi ćemo sad to promijeniti. Pazi. Ni najmanja sumnja ne smije se javiti u vama. Kad kažeš amen. Gdje si reka amen? Oče, obećao se. Molim te po obećanju, po riječi svojoj, daj mi to i to, ili prisvam to i to. Imam, po vjeri, imam. I onda ne sumnjam ni najmanje dok se ne očituje. I baš ne sumnja. Gdje se kuša naša vjera je put k očitovanju. I onda ti čekaš u sumnji 5 godina i ne dogodi se. I onda misliš da te otac ne voli. U konačnici da nije njegova volja da se iscijeliš. A sva krivnja, sva odgovornost za poraz, neuspjeh, bolest, potlačeno, siromaštvo, jad i bijedu koji vladaju si ti. I naš je plan to otkloniti na ovom seminaru. Kako? Pa kad razumijemo koji je problem, znamo kako ga otkloniti. Problem je neljubav na našoj strani. Zbog pada, mi smo neljubav. I ta neljubav je otpor prema Božoj ljubavi koju mi nemamo u srcu i zato sumnjamo u Božju ljubav, što je jednako najvećoj imbecilnosti, najužasnijem vrijeđanju oca. To je toliko ružno i apsurdno, ali ljudima se to uopće ne čini. Sumnjat u Božju ljubav da će ispuniti što je rekao. To je ono toliko odvratno, toliko nisko, toliko primitivno, toliko imbecilno, toliko ružno, toliko sramotno, ali vi to ne volite čuti. I uzrok tome je pad. I uzrok tome je naša neljubav zbog pada. I taj organ neljubavi u nama, koji je jako velik u nama, čini naše srce, on luči hormone zla nevjere, koji čine otpor na našoj strani, koji spriječava zakonito djelovanje Božje ljubavi, koja nas želi preblagosloviti, a ne može dok ne otklonimo taj organ. I mi moramo početi raditi na otklanjanju neljubavi. E onda nećemo sumnjati. I ima nekoliko načina, najbolji način da postanemo ljubav, što ćeš malo Morgan postati brzo, je li tako? Znači, najbolji način da postaneš ljubav, to se trudiš već 50 godina i nešto ti ne ide brzo. Pa onda on zna da smo tako kilavi i nikakvi, iako svi misle da su ljubavni, pa nam daje rješenja i u tom jadu. Gdje se 100 godina trudiš živjeti u ljubavi i dalje mu ne vjeruješ. Jel me hvatate? Dakle, najbolje bi bilo da smo ljubav. I to nam je cilj i tamo idemo, znate da idemo. Jer vidi da on kaže gore iznad, trudite se isto i živjeti u ljubavi. Prijatelje moj, mi imamo u mom selu izraz, kad neko cijeli dan radi u polju i polomi se i ne može se mica, kaže natrudi se. Ili kad ga noga boli zbog toga ili mu izađu žuljevi, kaže natrudi je nogu. Jel tako kaže i na šolti, bit će tamo na selu, natrudi se je. I tako se mi natrudili od truda da ljubimo i dalje smo u nevjeri. A dok ne otklonimo tu nevjeru, ništa od blagoslova. A jesmo u škripcu. A molimo, joj Isuse, a ono našo, joj kak me dotaklo, kaže meni jedna jučer, moja mama 2 sata moli, tradicionalni katolik, moli, onda odmah čim je rekla amen od tih formalnih nikakvih molitva, počne govoriti o ostavinskoj raspravi, počne zamjera rodbine, nije nju baš hvala, ti se ta molitva promijenila, jeste ti možeš biti u sobi, možete blagosloviti, ali te to ne mijenja. Jeste uhvatili ovo? Kaže, međutim nešto vam nedostaje. Međutim, znači među svim tim nečeg nema. E to tim, međutim nam je tema na seminaru. Dobro, jeste sa mnom? Jel ima koji amen u dvorani? Ima amen, amen, viči, skači, amen, bolje će ti se primiti. Amen.
malo smo zapele na ne najmanja sumnja. Koliko je teško vjerovati u ljubav tvog partnera bez sumnje? Jako lako, kad? Ako se voliš. Dobro, zašto se ne voliš s Isusom? Jer si u preljubu s vragom. Prijatelju moje, ni najmanja sumnja ne smije se javiti u vama. E što sad? Morate se unijeti u ljubav vaše. Dakle, pazi, ja sam jutro s ovome razmišljao. Dakle, najbolje ako postanemo ljubav. Ostajemo, ali nikako da postanemo. Dobro, u međuvremenu nam isto. Evo, još nismo postali ljubav, a što je sa simptomima? Je li ima rješenje? Ima. Možemo se unijeti u njegovu ljubav. Nismo ljubav, ali se možemo unijeti. I zbog unošenja u ljubav možemo ne sumnjati i primiti. Ili možemo moliti da se ljubav unese u nas. Pa izmoliti žar ljubavi. I onda na tom svjetlu ljubavi koja nam je dana kao milost, mi možemo ne sumnjati pre svoju blagost. Jeste uhvatili? A ne prestat radit na tome da postanemo ljubav. Jer kad postanemo ljubav, onda je ta ljubav u nama Bog i mi Bogu, hvala ti se, ne možemo ne vjerovat kad ga poznajemo u sebi, znamo točno što će napravit i ne možemo imat sumnje. Kad postanemo ljubav, ne možemo nikad imat sumnje. Kad se unesemo u ljubav, da bi ne sumnjali u trenutku, možemo trenutno ne sumnjat, u tom vremenu prisvojit i onda pošto nismo ljubav opet po putu kolebac. Je li kužite razliku? Ali ovo dozvoljeno. Dakle, evo nas, tu smo di jesmo. Nemojte fantazirati da ste nešto što niste. Tu smo di jesmo. E sad, u ovoj poziciji di nismo ljubav. I zbog čega imamo sumnje? Što spriječava uslišenje molitvi i mi ostajemo bez blagoslova. On nam daje rješenje jer nas susreće u našoj nevolji. I kaže, morate se unijeti u ljubav vašeg Oca i Stvoritelja. Što to znači? Misli o njegovoj ljubavi. Misli onome što je učinio na križu drugim Korinčanima 5.14 pa ćete prožeti ljubav Božja. Misli o svim čudesima koje je učinio u povijesti, u narodu Izraela. Evo, Psalam 77 je krasan, stihovi 11-14. Spominjem se dijela Gospodnji. Spominje se svega što je učinio. On se ne mijenja, Malahija 3.6. Spominje se svega što je učinio u tvom životu. Isti je Bog. Spominjem se dijela Gospodnjih. Da, spominjem se tvojih pradavnih čudesa. I mislim se o svim tvojim dijelima. I razmišljam što si učinio. O, koji je Bog tako velik kao Bog naš. I to je to. Tu bi već trebao početi letet. I onda zaključak. Ti si Bog koji činiš čudesa. Među pucima se očitova snagu svoju. Prisjeti se svega što je u tvom životu učinio. Zato ja volim brojit ovce, blago, svoje blago ovce. Znate da se kaže za ovce da su blago. Sve blago, blagoslove koje mi je dosadao. Meni je svaki blagoslovo koje mi je dosadao dokaz njegove ljubavi. Misli, unesi se u njegovu ljubav. Jer kad te dotakne ta ljubav, sumnja nestaje. Imaš sumnje jer si odvojen od njegove ljubavi zbog svoje neljubavi. Moraš premostiti tu neljubav, skoči u njegovu ljubav. Možeš je shvatiti. To je isto bijedno stanje, ali je dozvoljeni međuprostor. Unesi se u njegovu ljubav. Meditiraj o njegovoj ljubavi. Još nisi ljubav, ali baci misao. Dozvoljeno je. Osvijesti njegovu ljubav. Jeste sa mnom? Ajde da vam ponovim. To ne možete dobiti na seminar. Ja vam to ne mogu dati. Ne možete dobiti od mene. Ne možete dobiti na seminar. Ti moraš osvješćivati. Ti se moraš unijeti. I to je proces. Ako ste sposobni osjećati se obuhvaćeni ljubavlju očevom,
svaka će sumnja u vama nestati. Hvala. E onda prisvajamo. Dakle, koji je put k tome da prisvojimo obećani blagoslov po molitve, po obećanju Božjem, svako dobro na svim razinama što Otac želi, a imamo pravo u Kristu ovim putem, obuhvaćeni očevom ljubavlju. Ako uspiješ osjetiti da te stvarno ljubi, ta ljubav u koju si se unio, gdje moraš ostaviti vrijeme, će otkloniti sumnju. I neće se ni najmanja sumnja pojaviti da Otac neće ispuniti svoju riječ, jer njegova riječ jest izražaj njegove ljubavi. On stoji za svoju riječ, on ne može podbaciti. Kad bi podbacio, lagao bi, Bog ne laže, onda bi bio lažac, onda ne bi bio ljubav. Kad kažemo u Titu 1.2 i Dioptrija 1. stav, Bog nikad ne laže, to je ljubav nikad ne laže. On ne može obmanuti, jedan prijevod Tita 1.2, ljubav te ne može obmanuti, slagati. I samo tva sumnja u njegovu ljubav, jer ne poznaješ ljubav, stoji između tebe i uslišenja molitve. I ti se moraš u tvom stanju jada, zbog pada, zbog odvojenosti od Božje ljubavi, time zbog nevjere, neznanja i mraka, što je bolest u tebi za organ sa zlim hormonima u krvotoku, ti se moraš prenijeti preko te provalije i unijeti u ljubav očevu, i kad te ona prožme, nestaće sumnja, onda se pomoli, prisvoji, evo ga. Ako ste sposobni osjećati se obuhvaćeni ljubavlju očevom, svaka će sumnja u vama nestati. Ali moraš činiti. I isplatiti se. Isplatiti se. Dakle, ovo ti ne može da slušanje moj seminar. Oni te mogu potaknuti i osvijestiti, ispraviti, naravno, blagosloviti, ali ovo ti ne može da slušanje. Ovo moraš sam izvesti. Ti moraš steći povjerenje. Ti moraš živjeti u odnosu s njime. Ti moraš dozvoliti da se on useli kod tebe u kuću. Ivan 14, stihovi 21 i 23, da primiš objavu zbog ljubavi. Objava je, ja ne mogu slagati. Ti kad primiš objavu, ja ne mogu slagati, to je Titu 1.2. Tvoja riječ je istina, Ivan 17.17. Bog je vjeran, ispuni svako svoje obećanje, Hebrejima 10, 23, 11, 11. Ti kad primiš objavu, ti ne sumnjaš. Moli za objavu. Moli za vjeru u njegovu riječ, to ćemo, vjerujem, to je čuvena 4, 6, 7, 9 objava, ne odmah iza ovoga, to je ona, znaš, najčuvenija od najčuvenijih, ali sad je došla 6, 3, 8, 9, sad nekako su mi ko braco i seka, ti imaš sve kad imaš tu vjeru. Duboka vjera u istinitost božanske riječi, molite i primit ćete, objava 4, 6, 7, 9, ti imaš sve, to je najveće blago koje posjeduješ. Kad ti imaš objavu da Bog ne laže, svaka je molitva uslišena, jer nemaš sumnje u njegovu ljubav i znaš da on stoji za svoju riječ. Moli za objavu, to je djelovanje duha, moli za vjeru, moli za objavu i prime. Unesi se u ljubav. Dozvoli mu da te prožme i svaka će sumnja nestati. I kad se pomoliš bez sumnje, odmah ga imaš. Jer u periodu kad ti kuša vjeru, osmijeh je na licu, vidiš sebe u blagoslavu, a ne čekaš da se maknu simptome. Što je nevjera, što je zlo. E vi znate da je nevjera zlo? Nevjera je toliko zlo, toliki grijeh, palih bića, tolika sramota, toliki apsurd, ja nemam riječi kojom bi ocrnio to stanje, koliko je to odvratno, puno vrijedno prezira stanje. Ja ne vjerujem na riječ nebeskom ocu koji je savršena ljubav. I to dokazujem što sumnjam da će ispuni svoju riječ, a on je milostiv pa je ne ispuni odmah da vidim da sumnjam. Da ne bi mislio da sam super. Ja nemam riječi za opisat to crnilo, tu sramotu, što je nevjera u Božju riječ. O, volimo te, Isuse.
Ako ste sposobni osjećat se obuhvaćeni ljubavlju očevom, svaka će sumnja u vama nestati. Pošto će vam tad moja ljubav sve objasniti. Dakle, u trenutku kad te obuhvati očeva ljubav, tad te ta ljubav sve objasni i to otklanja nevjeru na tvojoj strani trenutno, to je trenutno, i sumnju, tako da se možeš probiti do jake vjere i prisvojiti blagoslov. I onda naravno ćeš se opet kolebat kad izađeš iz tog stanja, ali ćeš nastaviti raditi na ljubavi da postaneš ljubav. Kad postaneš ljubav, nikad nećeš sumnjati, jer si ljubav. Onda imaš Boga u sebi, onda ne možeš sumnjati. Ovo je u međuvremenu. Neki su već 40 godina u međuvremenu, pa je očito da moramo primiti pomoć u međuvremenu. Da ponovim. Ako ste sposobni osjećati se obuhvaćeni ljubavlju očevom, unesi se u ljubav. Misli o njoj. Meditiraj o njoj. Dozvoli, pogodit ćete, to je dozvoljeno za stanje pada. Ako ste sposobni osjećati se obuhvaćeni ljubavlju očevom, svaka će sumnja u vama nestati. E, tad primamo. Što? Sve. Pošto će vam tad moja ljubav sve objasniti. Tad znate, dakle, tad znamo, ne sumnjamo, ne mislimo, ne nadamo se, ne pretpostavljamo. Tad znate, kroz ljubav u koju smo se unijeli, promišljanjem, mediti, to nije jedini način, govorit ćemo i ostalim, evo već sam vam rekao, postajanje ljubav, ali ovo je u međuvremenu, u sljedećih 40 godina. Pazi, tad će vam moja ljubav objasniti, ne prije. Tad znate da ja sve objasnit, tad će vam biti jasno da Bog ne laže. Tad imaš objavu u srcu, kroz ljubav. Tad znate da ja vama ne mogu, a nego da, ne mogu nego li dat sve za što se molite. Tad znate i ne sumnjate. Kroz ljubav znamo koju nemamo, a On nam je nudi kao milost. Poziva nas k sebi da uđemo u tu ljubav, iako još nismo postali ljubav. I kad nas ta ljubav dotakne, kad smo u toj ljubavi, onda nam ona sve objasni, onda ona otklanja svaku sumnju i onda znamo. Nemaš neku misao, nemaš neku kretnju, ne tražiš pomoć od njih, znaš. Onda znate da ja vama, Otac, ne mogu nego dat sve za što se molite, pošto prava ljubav nikad ne zakazuje. To znači ne može podbaciti, ne može reći poreći, ne može prevariti. Nego se želi sjediniti s predmetom svoje ljubavi, to smo mi, jer uručeni dar je sjedinjenje u ljubavi. On to želi. I da vam ja, dakle, neprestano želim dat sve što je za vas dobro. To smo jučer rekli. Dakle, On nam neprestano želi zadat sve dobro. Na svim razinama. Ni jednu dobru stvar nam ne želi uskratiti. A dobre stvari su i onako sve što nam treba. Prema tome, sve što nam treba nam želi dati. I kad to uživamo, mi smo blagoslovljeni. I jedini razlog zašto to ne uživamo na svim razinama, a to je kod 99,9% ljudi, je naša nevjera u njegovu ljubav, time ne ljubav na našoj strane, što je zlo u nama. I mi moramo to opipat i znat protiv čega se borimo i kako se borimo protiv toga i koji je konačni cilj naše borbe i što se događa kad se izborimo. Kad se izborimo, ne sumnjamo i kad u nesumnjivoj vjeri zatražimo, onda imamo po vjeri i onda sa smiješkom, vidjeći sebe u blagoslovu, čekamo ispunjenje i onda idemo iz blagoslova u blagoslov. I da vam ja, dakle, neprestano želim dopustiti ili dat ono što je za vas dobro, kako ne bi došlo do štete.
On ne želi nigdje da smo mi oštećeni, nigdje da smo mi u nevolji, nigdje da smo u strahu, nigdje da smo potlačeni. Međutim, vaš razum to ne obuhvaća. Hoće reći ljudski razum. A vi ste još previše zaokupljeni razumom, umjesto da odlučujete iz srca. Vaš razum pita, razmišlja i mudruje. To je ono što je Marija rekla, kako će to biti. Ja to ne razumijem, ja nemam odnosa sa Josipom. Kaže, Duh Sveti će se zasjediti, što ćeš roditi, bit će hvala te Isus, čedo Bože. I ona kaže, nek mi bude po tvoj riječi. Ne razumijem kako, ali vjerujem ti na riječ. Srcem znam da to Bog može i hoće ako obeća. Nek mi bude po tvoj riječi, jer sve je moguće Bogu koji je obećao. Luka 1 stihovi 37 i 38. Vaš razum pita, razmišlja i mudruje i teško da dolazi do zadovoljavajućeg rezultata. Jer mene pitao, je li pratiš ove statistike? Ja ne gledam vijesti, ne čitam novine i ne slušam radio i ne slušam ljude. Jer ništa s njihove strane i iz strane svijeta ne dolazi da bi mi unaprijedilo vjeru, sve mi je smetnja. Apsolutno ničega nema što mi koristi. To bi bilo razumski. Mene to uopće ne zanima. A i tebe ne bi trebalo zanimati da si pametan. Apsolutno ništa nije Božje od tamo. Ovdje ti radiš uporište, u njegovo riječ. I ako si ovdje učvršćen, koga briga što ljudi misle, govore, čine i što vrag čini. Sve što je bitno, ko što kaže David Hogan, jest da je Isus kralj. Jeste ovo razumjeli? Koju će oni meni reći korisnu informaciju za moju vjeru? Ni jednu jedinu. O, volimo te Isus, pa se ti puni tim smećem. Ali vaše srce ima ispravan osjećaj i uvijek vam iznova govori da je presudna samo moja ljubav i da ćete tu ljubav zauvijek imat samo ako za njom čeznete. Je stvari u Božjoj ljubavi, u našem odnosu prema Ocu, u povjerenju koje dijete ima Oca, koje se očituje tako da ne sumnja u njegovu riječ i sigurnu pomoć. Kad mu je ovaj obećao svoju riječ i koja je istina, on vjera svakom svom obećanju. Radi se o ljubavi. Nije teško živjeti bez ikakve sumnje u Božju ljubav. Kad si u ljubavi s njime, kad poznaješ tu ljubav. I to bi trebala biti naša najveća životna potraga po 1. Korinčanima 14.1. I stoga jedino morate biti dostojni moje ljubavi. Ne dostojni u smislu kako ljudi smatraju dostojnima, nego nemat u sebi otpor prema ljubavi. Ne nisam dostojan da mi daš ljubav, nego maknut otpor koji spriječava dotok ljubavi. To je kontekst. I stoga jedino morate biti dostojni moje ljubavi i tako nikad nećete moliti uzalud, jer ja vam dopuštam sve. Sve vam dajem, sve je vaše, želim vam najbolje. Samo ako se ispunjenjem moje zapovjedi ljubavi možete ubrojiti u moje, one koji na zemlji više nemaju domovine, nego se odlučuju za svoju domovinu u duhovnom kraljevstvu, koji dakle kroz ljubav streme kraljevstvu ljubavi i odlučili su se za očevu kuću, za domovinu koja je u vječnosti i stavili su po Mateju 6.33 kraljevstvo Božje na prvo mjesto. I koji se stoga teže sjedine sa mnom, svojim nebeskim Ocem od vječnosti. To bi bilo kroz ljubav. To je optimalno, to nam je konačni cilj, to bi nam trebao biti način života. No, on nas susreće i u našoj slabosti u međuvremenu. I evo završna rečenica, pa ćemo stati. Hvala ti Isuse za danas. Mislim da smo napravili jedan važan korak, pa ćemo nastaviti sutra. Imamo još važnijih koraka, to je sutra, da. Uvijek morate misliti samo na moju ljubav i vaše će se povjerenje povećavati.
Dakle, što vam je začiniti u međuvremenu ako hoćete početi otklanjati glavni razlog za neuspjeh u vašem kršćanskom životu? Kako povećati povjerenje u Boga i njegovu riječ? Kako otkloniti svaku sumnju ili nevjeru da će on ispuniti što je obećao? Pa evo, uvijek morate misliti samo na moju ljubav. I vaše će se povjerenje povećavati ili povećati. To moraš činiti. To je ono ko što smo jučer rekli, ti moraš prebivati nad njegovom riječi i često misliti o njoj. Mi ćemo to sutra ponoviti ili naglasiti opet. Niko namjesto tebe ne može čitati iste riječi i promišljati o njima satima u tišini zatvorenih očiju, moleći za prosvjetljenje, čekajući upliv. Ne može to niko namjesto tebe. To smo jučer govorili, vratit ćemo se sutra kad budemo govorili o dioptriji. Pazi. I nitko namjesto tebe ne može misliti o očevoj ljubavi. Kakva je? Što je već učinila? Što je na križu pokazala prema cijelom svijetu? Što je već učinio u tvom životu dok te ne obuhvati ta ljubav? Dok se ne osjetiš obuhvaćen? Dok se ne uneseš u tu ljubav? E onda ćeš primiti objavu. Onda će ti ta ljubav sve objasniti. Onda će ti ta ljubav otkloniti svu sumnju. Onda ćeš znati da on ne može a ne dati sve za čim žudiš, a obećao jer je za tebe dobro. I kad kažeš amen, moje je, imam, o čemu na seminaru također, onda nećeš sumnjati, nećeš se strašiti ko će se dogoditi, nećeš tražiti ljudsku pomoć, nećeš biti nervozan u međuvremenu, nego ćeš se vidjeti u blagoslovu. Bit će ti svejedno je se očitovalo i nije, jer već imaš. Ivan 6.47, tko vjeruje ima. Uvijek morate misli samo na moju ljubav i vaše će se povjerenje povećavati. Evo nas opet za pola godine i dalje ništa od tebe. Nisam našao vremena misliti na očevu ljubav, ali sam poslušao seminar o Antikristu. Super. Super. Odlično. Ali sam podijelio 10 vizitki. Odlično. Odlično dok te nešto ne strefi. Gdje možda ljudska pomoć bude prekratka. Odlično, super, to je to. Pa onda daj vizitke. Pa mi reci kako ti radi. Ja sam bio u sobici osluška. Odlično, evo, osluška, pa mi reci jesu se makli si to ili radi. O, volimo te. Ne radi, povjeri, hvala ti Isuse. Uvijek, to znači stalno, uvijek, morate, o čemu ljudi misle, ko je s kime, zašto ovaj rekao ovo, kakva mu je frizura, ko ima auto, sve, uvijek. Normalno da nemaš vjere kad si pun smeća, kad se otvaraš za sotonske struje. Uvijek morate misliti samo na moju ljubav. I kao posljedica, vaše će se povjerenje povećati. Povećat odmah, ili ista riječ, povećavat, kao povećat i sve skupa povećavat. I tad, i vi sami imate jamstvo, gdje? U srcu. Za ispunjenje svake pojedine molbe. On je nama objava 6.3.8.9 kroz obećanje molite i primit ćete, ili obećanja što god, ovo je Matej 7.7, obećanja što god, Ivan 16, stihovi 23, 24, 14, stihovi 13 i 14, volimo te Ise, Matej 18, 19, Ivan 15, stihovi 7 i 16, ima ih jako puno, hvala tebi Isuse. Paze, imamo jamstvo za ispunjenje svake molitve. Dakle, tvoj stil života bi trebao biti, to je još niža razina, ono druga najviša razina je moli i primi, najviša je autoritativno samo živjeti u pobjedi, ali to nam nije tema. Pazi, ti bi trebao živjeti ovako, vidi, potreba, molim te, hvala ti, imam, dajem, dijelim, blagoslijam druge, molim te, hvala ti, imam, primam, blagoslijam, dajem drugima, rastem, i to bi bio život koji bi ga proslavio. I onda bi rekli svi, wow, čovječe, slava Isusu, vide dijete Božje. Tamo idemo. Uvijek morate misli samo na moju ljubav
i vaše će se povjerenje povećavati i tad i vi sami imate jamstvo, dakle u srcu, tu sigurnost za ispunjenje svake pojedine molbe. Volimo te Isuse. Je li svake ono daj mi avion pa da mogu brže doći do otoka? Ne, misli se na sve što je dobro, na sve božanski dobro za tebe, ne gluposti i prohtjeve i nebitne stvari. Svake pojedine molbe, pazi, i tad više nećete dvojbit. Kad primamo, kad ne dvojbimo. Zašto imamo dvojbu? Zbog neljubavi u nama, što je otpor prema Bogu, zbog pada. To je zlo u nama. To je razlog za sumnju i nevjeru u Božju ljubav, odvojenost od Božje ljubavi zbog neljubavi u nama, zbog pada što čini otpor, koji se očituje kao nevjera, zbog čega na zakon i to ne može blagosloviti, zbog zakona ljubavi. I mi moramo osvijestiti to zlo. To je opipljivi organ i on ima sve funkcije i luči hormone i mi ga moramo odstraniti. Mi moramo znati točno protiv čega se borimo, kako se borimo i koji je konačni ishod borbe. U konačnici ja ne sumnjam u Božju ljubav. Ne sumnjam da će Bog i Otac ispuniti što je obećao. I kad to imam u srcu, imam jamstvo za ispunjenje svake molitve i tad više neću dvojbit, jer ja sam vam, kaže Otac, dao obećanje. Molite i hoćete primiti. Kucajte i hoće vam biti otvoreno. Ne možda, ne ako, ne nikad se ne zna, ne svaki tisućeti, svaki koji moli prima, svaki koji traži nalazi, svakome tko kuca se otvara, Matej 7:8, amen. Amen. I ovo je sasvim moguće. I ovo je za svih moguće. I to je život na kojeg nas je pozvao. I nemojte ništa manje prihvatiti. I shvatite da ste sami krivci ako ne živite ovaj pobjednički život, a važi i za mene i za sve koji slušaju. Nitko nam nije kriv, a najmanje Bog i Otac. Amen.